dali smo jedno 100 km prije za nekoga smještaj. Ne želite čuti što sam joj rekao kad mi je rekla 90 eura. Recite, draga, što ćemo sada učiniti? Opet! I ovo je neto, šic. Latvija. Putovanja. Nalazimo se na brdu Križeva u Litvi. Šijaulijaui. Uzdravlje, ekipa. Reci mi, gdje se nalazimo? Ček malo. Upravo smo u Litvi. E tako, sad reci. U Litvi, završna riječ. Idemo dalje. Sve ove sobe koje su iza mene, prazne. Opet jedini gosti. Ovaj tu odlazi svojim putem. Nalazimo se u Poljskoj. Bilo mi drago, bilo mi lijepo i vidimo se u Zagrebu. Kod Petra Pana. Naravno. Jurim prema jugu. Maklina je tu, nadam se da je Darko već daleko odmaglio prema Hrvatskoj. Gazim prema Tatrama, a na Tatrama je uvijek krš. Osjećaj kada te nešto veliko tresne u dritovu čelendru je baš ono osjećaj koji ne bi nikome poželio. Evo tu se još vidi tragovi nekako perje. Dobar dan, moj Petri Pani. Čekaj, šta se dogodilo? Pa visi ti kaj, ti odeš i nemate. Pa to...